Ja bih ga uvijek zvao. Znači, Ivano, bez obzira, možda sad nije u formi kao što je bio prije ne znam koliko godina, ali još uvijek je, ja mislim, najbolji hrvatski igrač. I bez obzira na to, ja da sam selektor ili izbornik, znači uvijek bi ga zvao, jer je on istinski vođa te generacije. Sad tu drugi problemi postoje zašto nije kapetan, iz istih razloga, zato što ne odgovara nekim ljudima jer ima nekako svoje ja. I Hrvatska i bez njega će vjerojatno se boriti za medalju. Samo, veli, meni je žao što nije samo sad tu pitanje Ivano Balić, nego još dosta tih igrača koji su ono, bili maknuti iz reprezentacije, se moglo napraviti na puno ljepši način, i smatram da od ovih igrača, da mi trenirati ove sve otpisane koji još igraju, a koji su...